do činjenja što se zametne u duši svih ljudi. Naravno, on se realizira ovako, kako se realizira. Danas smo svjesni toga da zlo stavuje u dušama ljudi, da ono uzima svoj danak, da smo za zlo svi odgovorni, da moramo raditi, da prevagne dobro u dobro, da budemo svjesni da čineći zlo drugima, u stvari činimo zlo sebe. Mi 24 godine nakon događaja u Ahmićima moramo sagledati gdje smo danas nakon 24 godine, da li ima kajanja u dušama onih koji su ovo počinili, i na osnovu toga valja nam mjeriti, dakle, i gledati u budućnost. Ako kajanja ima, onda smo na dobrom putu, a ako kajanja nema, onda je bolest duboka i treba će dugo doći. Hvala vam. Hvala. Kajanje, kad god se dogodi, dobro je došlo, naravno da je dugo, ali kad se dogodio i nakon 24 godina,